Nalazimo se na pokusnom polju u Gudovcu. Ovdje imamo 8 vrsta pšenice. Od tih 8 vrsta 2 su tretirane sa fungicidom Sistiva. Na pšenici čije je sjeme tretirano sa Sistivom u jesen sam primijetio da su biljke puno robustnije, bolje izgledaju, sklop je gušći, biljke su se bolje busale i ulazile su spremnije u jesen. Osim u jesen primijetio sam prednosti Sistive i u proljeće. Kod biljke sam primijetio da je puno zelenija, u puno boljoj kondiciji i samim tim očekujem puno bolji prinos. Sistivu bi preporučio svim proizvođačima pšenice jer sam siguran da je ova proizvodnja najisplativija i najsigurnija. BASF. We create chemistry.